Satnam. Moje duhovno ime je Sat Kriya Kaur, svjetovno ime Ljiljana Valdec Horvat. Učiteljica sam Kundalini joge i danas ću vam pričati o Kundalini jogi. Što je Kundalini joga? Zašto radimo Kundalini jogu? Zašto je toliko popularna? Zašto ju toliko volimo? Kundalini jogu je približio jogi Bhajan 1969. godine zapadu i dotad je bila dugo skrivana tajna koja je bila predviđena samo za elitne slojeve društva. Iako je po svojoj tradiciji stara oko 5000 godina, dakle tek početkom prošlog stoljeća ju je zapad počeo vježbati i od tada je ona doživjela veliku ekspanziju i veliki interes za čovjeka suvremenog doba. Zašto? Zato što je jednostavna, što ju mogu svi raditi, zato što cilja u točno određena područja vašeg života. Znači, nema područja života koje Kundalini joga ne može obraditi. Na primjer, ako se želite osloboditi stresa, postoje odlične vježbe za to. Ako želite poboljšati svoj intimni život, svoj seksualni život, postoje odlične vježbe. Ako želite privući u svoj život partnera ili nešto drugo manifestirati, također. Dakle, puno toga možemo napraviti sa Kundalini jogom, naravno povećati svoje zdravlje. A razlog tome leži u tome što se kroz vježbe koje zovemo krije mijenja naše cijelo elektromagnetsko polje. Naša aura. Jer naša aura ima svoju vibraciju, ona također ima i svoju strukturu. Ako radimo sa krijama, ta struktura se popravlja i mi poput antena doslovno vibriramo i komuniciramo sa svemirom. To je energetska baza na kojoj funkcionira Kundalini joga. Tako, ako se pitate zašto se te čudne stvari događaju, one nisu čudne, one su realne i one su djelotvorne. Na fizičkoj razini, Kundalini joga nam može također pomoći prije svega u boljem zdravlju, da se osjećamo bolje, da izgledamo bolje, da smo zdraviji, da smo veseliji, da imamo bolje odnose sa prijateljima. Također, sve to dolazi uslijed rada na snažnog djelovanja na našem endokrinom sustavu. Naš endokrini sustav je odgovoran za mnoge funkcije u našem organizmu. Odgovoran je za naše zdravlje, odgovoran je za to kako ćemo se osjećati, kako ćemo izgledati, kako ćemo se mentalno osjećati ako imamo velikih problema na poslu sa stresom. Pa čak i ako imamo neki oblik depresije ili sličnih problema, zdrav endokrini sustav nam u tome apsolutno može pomoći. I sada možemo nabrajati jako dugo što sve Kundalini joga može učiniti za nas. Doslovno nas uljepšava iznutra, daje nam taj sjaj. Naime, Kundalini joga nas podučava da nismo samo fizičko tijelo, već se sastojimo od 10 energetskih tijela. I to svako tijelo je zaslužno za određenu razinu našeg života. Naše fizičko tijelo je samo igralište gdje se ostalih 10 energetskih tijela zapravo igra. Kada izbalansiramo i aktiviramo svih 10 energetskih tijela, onda je naše fizičko tijelo sretno i to se na nama vidi. Dakle, taj sjaj dolazi iznutra. To nije nešto što možemo kupiti u beauty shopovima, to nije kozmetika koju možete bilo gdje nabaviti, to je nešto samo i istinski vaše. I to ljudi primjećuju kada uđete u prostoriju. Vi sjajite, vi zračite, vaša aura zrači jer je jaka, snažna i taj unutarnji sjaj se pokrenuo. I nije nikakva tajna da ljudi koji se
bave kundalini jogom, koji vježbaju kundalini jogu, izgledaju puno mlađe, izgledaju puno ljepše. I to nema veze sa kozmetikom, nekim tretmanima, faceliftingom. To je jednostavno ta jedna radost i to jedno svjetlo koje dolazi iznutra. Dakle, vježbajući kundalini jogu možete izgledati jako, jako lijepo. Druga stvar koju bih voljela naglasiti je jasan fokus, smiren um, koncentracija. Ako radite bilo kakav posao, treba vam koncentracija, treba vam smirenje, treba vam fokus. Vrlo često u današnjem svijetu izloženi smo na sve strane. Čim se probudimo, naš um je izložen vibracijama izvana. Nije kao nekad, kada su ljudi živjeli puno smirenije, kada su imali više vremena za sebe. U svakom trenutku mi imamo neki podražaj. Tu kundalini joga stupa na snagu jer nam daje jasan fokus da se ne izgubimo u moru informacija. Kada trebamo donijeti neku odluku, mi točno znamo zašto je ta odluka i znamo da je ispravna. Zato je zaslužna opet naša intuicija, naše treće oko. Naime, kundalini joga snažno jača našu intuiciju. Vi jednostavno znate i to ne mora vam nitko reći. To ne mora biti, ne morate to nigdje pročitati, to je taj vaš unutarnji osjećaj. Jasan um, bolje učenje, ako učite, ako na primjer imate tremu kada ste na ispitu, kada morate puno u javnosti govoriti, također to se sve poboljšava. Ima ljudi koji se savršeno pripreme za nešto i onda dođu negdje i jednostavno se zblokiraju. To je zbog toga što je njihova aura oslabljena, njihovo elektromagnetsko polje. Znači, i to možemo riješiti. Oštrenje osjetila, razvoj samopouzdanja. To je jako važno. Vrlo često, jako mnogo ljudi se osjeća u nedostatku samopouzdanja. To je nešto s čime su ili odrastali, ili je na njih utjecala sredina, ili im se nešto dogodilo u životu, zbog čega su to samopouzdanje izgubili. Ne znam, na neki način su izgubili partnera, pa nikada više ne mogu vratiti to samopouzdanje. Netko ih je povrijedio, neko im je možda u djetinjstvu rekao da nisu dovoljno lijepi, da nisu dovoljno dobri. I kasnije, bez obzira koliko uspješni bili u životu, u svojim karijerama, taj nedostatak samopouzdanja se zna onako poput nekog crvića stalno provlačiti kroz naš život. Dakle, snažno manipura čakra, snažno samopouzdanje, snažna snaga volje. To je također što nam kundalini joga pruža. Razvoj snage volje. Mi to jednostavno možemo. Nešto što do sad nismo mogli, nakon nekog vježbanja kundalini joge, mi to možemo. Znači, uklanjanje negativnih osjećaja, negativnosti. Jako mnogo ljudi, bez obzira što god im se pozitivno događa u životu, imaju tendenciju da ipak vide ono ali. Ali možda to ipak nije to. Ma ne bi se to meni moglo dogoditi. To je predobro za mene. Ne, ne. Moguće je. Znači, taj negativni aspekt našeg uma, koji stalno tu negdje vibrira okolo, taj naš ego zapravo, koji nas na neki način ometa u našem prosperitetu, u onome što mi želimo ostvariti, mi eliminiramo. Još jedan razlog da radimo kundalini jogu. Jer ego je zdrav kada je zdrav. On nas lijepo vodi kroz život, sve je to divno. Ali kada on prevlada unutar našeg uma, onda se upravo to događa da će i svaku situaciju i najljepšu situaciju željeti pretvoriti u onu lošu situaciju. Zato jer mu se jednostavno ne da izaći iz njegovog ušuškanog gnjezda gdje je bio godinama. To nas dovodi i do postizanja samokontrole, da mi zaista zagospodarimo svojim životom. Jer postoji jedna lijepa rečenica u kundalini joge, kako puno radimo sa energijama, zapravo kako puno radimo sa čakrama.
I sve se zapravo vrti oko tog našeg elektromagnetskog polja i energija. Ili ćete vi osedlati tu energiju ili će ona osedlati vas. I time zapravo dobivamo tu samokontrolu. Mi konačno kažemo ja sam gospodar svog života. Ja ću određivati sada pravila zato što je to tako. Zato što ste jedini bitni vi kao bića koja trebaju prije svega voljeti sebe, zaljubiti se ponovo u sebe i živjeti svoj život. Život kakav vam je namijenjen rođenjem. Nitko od nas se nije rodio sa ovim lošim osjećajima. Mi smo se kao djeca rodili svi čisti, nevini, čiste duše i sve ono zapravo što nam se izdogađalo, događalo se kasnije, izvan nas, mimo naše kontrole. Ali dobra vijest je da naša duša ostaje netaknuta. Uvijek. Ona uvijek čista. Nju ništa nije moglo uprljati, pod navodnicima. Znači, samo se vratiti tome. Vratiti se tom sebstvu i biti ono što jesam. S čim sam se rodio i što mi nikada, nikada nitko ne može oduzeti. To je svjesnost koju također stičemo kroz praksu kundalini joge. Tu možemo govoriti o vrlo praktičnim stvarima kao što je zaštita od bolesti, znači jačanje imuniteta. Ljudi koji prakticiraju kundalini jogu su vrlo zdravi ljudi. Ako se malo i razbole, neka prehladica, šmrcanje nešto, to jako brzo prođe. I također jako mnogo ima primjera gdje su ljudi čak i vrlo ozbiljne bolesti riješili vježbajući kundalini jogu. Tu se opet vraćamo na endokrini sustav, na cijeli niz tih procesa. I što je još važnije, većina nas zna da ono što se događa na fizičkoj razini, kada znači govorimo o nekom razboljevanju, da nam se zaista dogodila već neka bolest, to je samo zadnja stanica. To se dogodilo već davno prije na energetskoj razini i naše fizičko tijelo samo to sada prepoznaje i zapravo nam daje upozorenje. Kada počnemo raditi jogu, kundalini jogu, te energetske strukture se mijenjaju i bolest se počinje jednostavno povlačiti. Što je zapravo kundalini energija? Ovako djeluje malo mistično, ali nije. Kundalini na sanskrtu doslovno znači zmija. Ali ne zmija u nekom negativnom smislu, nego je to energija koja kada se probudi, ona se oko naše kralješnice kreće, okay, dolazi do krunske čakre, prolazi kroz, ulazi u sve naše živčane kanale, u svih 72.000 nadija, aktivira naše čakre i zbog tog njenog simboličnog kretanja je ona zapravo dobila taj naziv. Tako da ništa neobično. Energija se probudi iz baze kralješnice, iz naše prve čakre i počinje se kretati. Odavnina u mnogim tradicijama se znalo da je kundalini energija sveta energija koju svi u sebi nosimo. Energija koja nas može iscijeliti i smatralo se čak da nam može dati i neke nadnaravne moći kada se ona probudi. Kod kundalini joge ništa nije drugačije nego kod ostalih stilova joge ili duhovnih puteva, jer svima je isti cilj probuditi tu kundalini energiju, probuditi tu kundalini šakti. Ono što se kaže, cilj je isti, putevi su različiti. Razlika između kundalini joge i ostalih stilova je u tome što kroz setove vježbi koje zovemo krije, krije su akcije djelovanja sa točno određenim i jasnim ciljem, to djeluje puno brže jer mi se samo time bavimo. Mi želimo probuditi kundalini šakti, uspavanu energiju koja se počinje buditi. Zamislite ju kao da je spavala cijeli život u nekom svom krevetcu, ušuškana, uspavana,
I onda ju vi polako budite. I ona počinje djelovati. Polako, polako. Kada ju pustite da djeluje, kada ju probudite, njene moći i ono što ona može učiniti za vas je nevjerojatno opisati uopće. Samo to treba raditi polako, inducirati polako. Okay? I tu dolazimo do jednog pitanja koje se često spominje. Da li je kundalini joga opasna? O tome se toliko priča, o tome se toliko piše. Ja se mogu samo nasmijati na to, jer nije. Nije opasna, upravo suprotno. Znači, ono što sam malo prije rekla, ona je poželjna. Svi ju imamo, svi ju imate u sebi. Samo ju probudite i ona će vam dati nevjerojatne dobrobiti. Tu u opasnosti nema riječi. Predivna energija s kojom smo rođeni. I tek kad ju počinjemo buditi i kad shvatimo što možemo, najčešće se pitamo, ma zašto ja to do sad nisam znao? Zašto se to meni do sad nije dogodilo? Okay? Postoje ljudi, recimo, koji su se rodili sa probuđenom kundalini energijom. Oni su vrlo rijetki, ali to možete, recimo, vidjeti po tome ako je neko izuzetno talentiran za nešto. Umjetnik, pjevač, ljudi koji su geniji svoga doba. Njima je kundalini joga vjerojatno već urođeno bila probuđena, pa ili su možda imali učitelja koji ih je na to usmjerio. Ali recimo to su nekakvi primjeri probuđene kundalini energije. Za vas u vašem svakodnevnom životu to znači samo jedno. Da vi ne morate znati kako se ta energija budi, kuda ona kreće, jer ona zna. Ona zna što vama treba. Ona zna kuda treba ići. I kada se vaša kundalini šakti probudi, ona osjeća gdje je vaša blokada, gdje je ono nešto što treba maknuti, gdje je nešto što treba poboljšati. Vi se samo prepustite i uživajte u tom trenutku. Znači, da zaključimo, kundalini joga i buđenje kundalini energije nije opasno. Može biti opasno kao i sve drugo ako to radite bez vodstva, ako to radite na svoju ruku, ako se nikad u životu s time niste sreli, ali tada može biti opasna vožnja automobila. Sjednete automobil, niste završili autoškolu, nikad vas niko nije učio voziti i slični primjeri. Znači, nemojte raditi ništa na svoju ruku. Danas se jako puno toga može pronaći na internetu, dostupno nam je jako puno informacija, ali savjetujem vam da kundalini jogu prakticirate pod vodstvom učitelja i kada budete spremni raditi samostalno, ako kod kuće, ako ćete željeti raditi svoju sadanu, učitelj će vam to reći koliko, kada, zbog čega. Dakle, vježbajte kundalini jogu oprezno, pod vodstvom učitelja. Nemojte raditi stvari koje ne razumijete. Jer svaki set krija ima točno određeni slijed. Vi ćete vrlo često vidjeti da, i gotovo uvijek, da učitelj kundalini joge sa sobom ima jednu skriptu. To je zbog toga što u kundalini jogi postoji na tisuće krija koje imaju točno određeni slijed i idu sa točno određenim djelovanjem. Pa čak i učitelj kundalini joge koji je već puno puta te sve krije prošao radi sigurnosti, da bude siguran, on uvijek nosi sa sobom skriptu kako bi se točno držali određenog redoslijeda. Dakle, jedino utoliko kundalini joga može izazvati disbalans energija unutar vas, pa se možete zbog toga osjećati loše. I tada možete nešto napraviti, pa neko kaže, evo, to je opasno. Znači, nije. Jednostavno, samo treba to pratiti, ali treba biti pod stručnim vodstvom. Jer postoji, kao što sam rekla, na tisuće krija i svaka ima točno svoj određeni cilj. Naprimjer, ako radite kriju za endokrini sustav, ako radite kriju za nadbubrežne žlijezde, ako radite kriju za jačanje srčanog centra, ako radite kriju za mozak, za balans hemisfera,
Što god radite, ti setovi imaju točno određenu minutažu i točno određeni slijed kako se kreću. Kako bi se ta kundalini energija, kundalini šakti probudila na način kako treba, nježno, to je kao da budite malu bebu, polako, polako. To je nešto zaista sveto, nešto zaista što vam puno znači i s čim trebate oprezno. I tada će ona doživjeti svoj puni potencijal unutar vas. Gledajući čisto medicinski, buđenje kundalini energije ima veze sa živcom koji se zove nervus vagus. Zovemo ga još i drugi mozak. On je 10. kranijalni živac. Mnogi ljudi ne obraćaju pažnju na njega, ali ti kranijalni živci, posebno 10. nervus vagus, je zadužen za mnoge funkcije u našem organizmu. Zato ga i zovemo drugi mozak. Zadužen je za rad srca, za naše disanje, za naše pokrete, za naše razmišljanje. Znači sve zapravo funkcije koje naše fizičko tijelo kao jedan savršeni stroj obavlja, taj nervus vagus je zapravo važan živac za sve to. On se upravo aktivira kroz kundalini energiju. Isto tako, znači možemo i na taj način to objasniti. Povezuje naš mozak sa našim tijelom. Također djeluje na čakre, svih 7 čakri. U kundalini jogi poznajemo i 8. čakru, to je aura. Znači, to su energetski vrtlozi duž naše kralježnice koji nam omogućavaju da primamo pranu, da primamo chi, da primamo tu energiju. I na kraju, ono što je najvažnije i najljepše u svemu, kundalini jogu mogu raditi svi. Ona ne traži od vas nikakve posebne fizičke predispozicije, izuzetnu fleksibilnost, nešto što neki ljudi imaju rođenjem, a neki nemaju. A benefiti koje ćete postići vježbanjem ove vrste joge su jednako tako dobri kao da radite bilo koji drugi stil joge. Naprimjer, ako ne možete ući u stoj na glavi, u headstand, mnogi ljudi to ne mogu, ili se boje, ili imaju problema sa vratom, ili jednostavno ne mogu, ili ne žele, nebitno sada. Da bi aktivirali svoju epifizu i hipofizu, da bi pojačali svoju cirkulaciju, da bi utjecali na svoje čakre, treće oko, mi imamo u kundalini jogi prekrasnih krija koje jednako tako djeluju snažno i mogu ih zaista raditi svi. Vježbe koje radimo nisu fizički zahtjevne, je ono što može biti zahtjevno i izazovno je na energetskoj razini. Na primjer, ponekad radimo neku vježbu i samo držimo ruke ovako 3 minute ili minutu. I onda ljudi, kako je to teško, što je u tome teško? Što može biti teško u tome da držite ovako rukice? Nemate nikakav teret u rukama, ništa se ne događa. Znači, težina je tu. To je mentalni fitness na energetskoj razini. Ali možete učiniti za sebe jako, jako puno toga. Znači, kundalini jogu zaista mogu vježbati male djeca. Ja volim reći da imam učenika od 7 do 77. I još i više. Samo nebo je granica. Dođite na kundalini jogu, vježbajte kundalini jogu, isprobajte, uživajte u životu. Život će vam biti ljepši, kvalitetniji i vidimo se na nekom od sljedećih satova. Sat nam. Možda sam trebala reći, možete vježbati u OM Yoga studiju.